Zašto vama muškarcima se mora sve reći? Sve vam mora biti servirano ko na tanjuru. Izvoli. E, kad sam već kad tanjura, što ima za ručak? Tamo gdje ima... Imaš gadnu naviku. Koju to je li da se šališ, da? Podbadanja. Ne, nego da se uvijek vraćaš doma. Prigovaranja. Ljubavi, s kim si to razgovarao? Ja fakat s vodom instalaterom. Bog beba. Imaš pravo, da, treba mi biti sram. Muljaš. I svađanja. Koliko si dala? Dva soma. Kun. Drahmi. Uvijek se nađe... Čime si platila? Tvojom karticom. I ljubavi. Volim te srcem, da te volim razumom, vjerujem da bi već odavno pobjegao. Samo ti pričaj. Od ponedjeljka do srijede nakon serije Zlatni dvori na Novoj TV.